Iduća vježba nam je ponovo jedna od vježbi za cijelo tijelo, zove se medvjeđe puzanje ili bear crawl na engleskom. Evo Josipa, molite demonstriraj. Dakle, kao što vidite, Josipa se nalazi na sva 4 ekstremiteta gdje su je koljena jedva malo odvojena od poda i lagano hoda naprijed natrag, opet pokreće istovremeno jednu ruku i suprotnu nogu. I sami već možete vidjeti koje sve mišiće aktivira, opet mišiće trupa i trbušne i leđne, mišiće ruku, mišiće nogu. Uglavnom vježba koja možda čak i ne izgleda toliko zahtjevna, ali tek kad ju probate vidjet ćete da vam apsolutno umori, što je dobro jer to istovremeno znači aktivira kompletno tijelo. Nije opasna, jednostavna je, a daje fenomenalan učinak. Probajte i javite jesmo bili u pravu.